Nažalost, neki se nakon ovih blagdanskih dana također sjećaju tih dana svoga života, a upravo zato što su postali dio crnih kronika. Rekli smo da ćemo već pričati o tome kako je prošla ovogodišnja akcija Mir i dobro. Tim povodom u studiju su nam se pridružili gosti gospodin Tomislav Vukoja iz protueksplozijske službe ravnateljstva policije. Dobro jutro. Dobro jutro. I načelnik za inspekcijske poslove Ministarstva unutarnjih poslova, gospodin Augustin Pavičić. Dobro jutro i vama. Dobrodošli. Akcija je ove godine završila. Nekako osobni moj dojam je da se pucalo manje, ali statistike o ozlijeđenima nisu na našoj strani. Tako je. Prošlogodišnja akcija bila je jedna od najboljih u zadnjih 22 godine. Ali ovogodišnja akcija bila je jedna od najlošijih što se tiče ozlijeđenih osoba. Dakle, bilo je 62 osobe ukupno ozlijeđene. Od toga je bilo 19 osoba sa teškim tjelesnim ozljedama i 43 osobe sa lakšim tjelesnim ozljedama. To je otprilike 3 puta više nego prošle godine. Što najviše stradava, pretpostavljam, prsti? Ovako, ja tu imam nekakve evidencije vezane za mjesto nastanka ozljede. Dogodilo se 38 slučajeva eksplozija pirotehničkih sredstava u ruci. Znači, to je više od pola. Ozljede nakon bacanja pirotehničkih sredstava 8 slučajeva. Osobu je pogodilo pirotehničko sredstvo 7 slučajeva. Bilo je tu eksperimentiranja, punjenje mužara 2 ozljede, paljenje baruta 2 ozljede, stavljanje petardi na peć. Znači, bilo je i toga 2 ozljede. I 2 ozljede teške ozljeđivanje zračnom puškom. Znači, nema veze sa pirotehnikom, ali oružje je opet u pitanju. Je li možda ovaj povećani broj ozlijeđenih i zapravo jedan od razloga je što se i mijenjaju ta pirotehnička sredstva? Sve su nekako naprednija i naprednija. Nisu više samo petardice nekakve koje smo imali pred 20 godina. Da, pa vjerojatno jest i to razlog zašto ima više ozljeda, jer sada u Republici Hrvatskoj se koriste pirotehnička sredstva koja imaju ozbiljne količine eksplozivne smjese i svako nepravilno upotrebljavanje može uzrokovati ozbiljne ozljede. Međutim, važno je reći da pirotehnička sredstva koja su na tržištu u Republici Hrvatskoj su pirotehnička sredstva koja se nalaze na tržištima Europske unije. Znači, naša regulativa koja to regulira je potpuno usklađena sa regulativom Europske unije. Ja moram priznati da sam tijekom novogodišnjih blagdana, odnosno uoči novogodišnje noći, imao prilike malo prčkati po tim nekim pirotehničkim sredstvima. I popraviti ovu vašu statistiku isto. Znači, nisam završio u vašoj statistici. Na svu sreću, dobro sam to prikrio, ali moram priznati, kad govorimo dakle o tim pirotehničkim sredstvima, upute su vrlo jasno stavljene i upozorenja. Tako da, zapravo, što god da se dogodi, uvijek je ljudski faktor, tu čini mi se, isključivi krivac. Pa, možete. Kad je riječ o tome, evo, sad ću malo možda statistike vezane za to, bit će gledateljima zanimljivo. Kad je riječ o spolu ozlijeđenih osoba, 58 je muških osoba, 4 osobe su ženske. Znači, 58:4. I te 4 ženske osobe nisu koristile pirotehnička sredstva, nego im je neko bacio. Kad je riječ o dobi ozlijeđenih osoba... Dečki, odrastite, rekla bih. Kad je riječ o dobi ozlijeđenih osoba... Najmlađa osoba je imala 4 godine ozlijeđena. Najstarija osoba 67 godina. I ono što je bitno, najviše ozlijeđenih je 13-godišnjaka, 14-godišnjaka i 15-godišnjaka. 13-godišnjaka 6, 14-godišnjaka 7 i 15-godišnjaka 5. Znači, to je populacija koja je najugroženija. I najviše ih je u vlastitom dvorištu, znači u svojim obiteljskim okruženjima. Da, mjesto nastanka ozljede, 21 slučaj je u dvorištima, 7 slučajeva na ulici, 5 slučajeva na igralištima, a svega 5 slučajeva na mjestima organiziranog dočeka. Znači, to je na nekim mjestima u privatnom okruženju, obiteljskom, se događaju ozljede. Znači, ako mogu dodati, znači, iz ove statistike koju je kolega sad pročitao, znači, vidio da su biti najviše stradalih osoba su osobe koje nisu smjele doći u doticaj s takvim pirotehničkim sredstvima. Znači, to su djeca. To je moje pitanje. Znači, da li se vrši nekakva inspekcija, nekakav nadzor, ko koristi koju vrstu, odnosno koju kategoriju pirotehničkih sredstava? Ali mi smo i na početku ove akcije govorili što je za koga namijenjeno.
Da, ovako, u Ministarstvu unutarnjih poslova postoji služba koja se tokom cijele godine bavi eksplozivnim tvarima za gospodarsku uporabu, u što spadaju i pirotehnička sredstva. Znači, tokom cijele godine se nadzire proizvodnja i promet pirotehničkih sredstava. U akciji Mir i dobro, to je samo pojačana akcija, pojačani znači nadzor. I nemoguće je nadzirati baš svako mjesto gdje se upotrebljava pirotehnička sredstva. Kroz akciju Mir i dobro mi smo apelirali i upozoravali smo da u sve nadzore Ministarstva unutarnjih poslova ili drugih državnih službi nadzori roditelja su najvažniji nadzori. I bojim se da u većini ovih slučajeva su zakazali upravo roditelji, odnosno znači nadzor nad djecom koje koriste pirotehnička sredstva. Ako je suditi po godinama, dakle 13-godišnjaci, 14-godišnjaci, nema drugog razloga nego jedino roditelji koji očito nisu dovoljan nadzor, a možda su djeca i bila poticana zapravo od roditelja na te aktivnosti. Ono što se meni čini ove godine, nove godine i na staru godinu bile su jako niske temperature. A mi znamo na niskim temperaturama osjet opipa nije takav kao kod normalne temperature. Moguće je da je objašnjenje za toliki broj ozlijeđenih upravo i to. Ali opet se postavlja pitanje kako to da neka osoba od 12 godina dođe do petarde. Očito nije pod nadzorom. Nešto tu isto treba mijenjati u svijesti ljudi, u nadzoru roditelja nad djecom, kao što je rekao. Ova djeca koja su ozlijeđena, da li se protiv njihovih roditelja onda pokreće nekakav prekršajni postupak ili kako to ide? Ovisi to o ozljedi. Ako je teža tjelesna ozljeda, onda jasno ide slučaj na prekršajni sud. Ako je jako teška, može roditelji i staratelj kazneno odgovara. To sad ovisi o vrsti ozljede i o samome slučaju. Što napraviti da se recimo te brojke ne budu povećavale idućih godina, osim dakle ovih preventivnih akcija Mir i dobro? Pa i dalje, znači, apelirati na roditelje da paze što im djeca rade, a Ministarstvo unutarnjih poslova će uputiti u proceduru, u stvari sad je već u završnoj fazi izrada novog zakona o eksplozivnim tvarima koji regulira proizvodnju, promet i uporabu pirotehničkih sredstava i namjera nam je razred petarde, znači razreda 3 maknut sa tržišta. Znači, moći će se koristiti samo za profesionalne potrebe. Napominjem da je taj zakon tek u izradi, znači mora proći javnu raspravu. Mi se nadamo da će to proći tako kako smo planirali i samim tim uvjereni smo da će biti manji ozljede.